Nakon otkrivanja tajni irskog uspjeha, mi ćemo otkriti tajnu rotarijanstva u Hrvatskoj. Dakle, rotarijanci postoje već 90 godina, organizirani na različite načine. Koji cilj i kako se postaje, saznaćemo od naših gostiju. Ja, s nama je profesor dr. Saša Marenjak, član uprave odbora distrikta Rotari 1913 Hrvatska. Dobro jutro. I iz Rotary kluba Zagreb, također. Zatim gospođa, odnosno doktorica Ružica Lasan Trčić, predsjednica Rotary kluba Dugo Selo iz Long Village-a ili ti Dugog Sela. I gospodin Marijan Pistotnik, odvjetnik, predstavnik Rotary kluba Zagreb Centar. Dobro jutro. Gospodine Marenjak, vi ste tu krovna organizacija rotarijancima u Hrvatskoj. Distrikt, jel? 1913. Je, distrikt, evo. Imam čast pozdraviti vas u ime našeg guvernera Darka Tipurića, koji je osmi guverner distrikta. Znači, distrikt je osnovan prije 8 godina. Sad će se neko pitati kako to da slavimo 90 godina rotarijanstva u Hrvatskoj. Ne, ne, prije 8 godina ste se odcijepili. Tako je, da. Pa vratimo se malo u povijest. Rotar je pokrenut 1905. u Chicagu, kada je Paul Harris sa svojih nekoliko prijatelja osnovao prvi Rotary klub sa ciljem druženja i služenja. Znači, Rotary je međunarodno udruženje osoba iz stručnog i poslovnog života koji promiču visoka etička načela u svom stručnom i u privatnom životu i promiču dobru volju i razumijevanje u svijetu. Znači, rotarijanci u Hrvatskoj su ukupno danas ima 1504 rotarijanaca koji djeluju kroz 56 klubova i svake godine rade veliki broj aktivnosti i humanitarnih akcija. Kroz povijest, znači, prvi Rotary klub je osnovan 6.3.1929. To je Rotary klub Zagreb. I upravo ove godine, 6.3. imamo centralni događaj proslave i obilježavanja 90 godina rotarijanstva u Hrvatskoj. Od 1. srpnja 2011. djelujemo kao vlastiti distrikt. Interesantno je da smo mi jedna od najmanjih država u svijetu koji ima vlastiti distrikt. I ove godine smo ponosni po svim statistikama prepoznati kao najbolji europski distrikt. Niz akcija, od kojih je jedna od najpoznatijih Polio Plus. Evo, samo ove godine rotarijanci u Hrvatskoj su uplatili više cjepiva nego što smo upisali prvašića u prvi razred, znači preko 39.000. Djelujemo lokalno i globalno. Evo, o našim akcijama i o manjim i o većim. Pa može nam reći neko iz klubova. Reći, prijatelji, tako. Tako je. Doktorica Lasan Trčić, vi ste iz Dugog Sela, dakle Rotary klub u Dugom Selu. Vidjeli smo malo prije kako ste obilježili 10 godina na našem videozidu otkrivanjem jedne ploče i mnogim drugim akcijama. Tako je. Bez obzira da li se radi o velikom klubu ili o manjem klubu, motivi koji vode rotarijance su uvijek isti i ono što je bitno, bitno je služiti i bitno je druženje. Sigurno da u manjoj sredini gdje ste ograničeni na veći broj članova iz jednostavnog razloga što je sredina manja pa ih nema, vi djelujete sukladno uvjetima koji su u toj manjoj sredini. Tako da mi imamo brojne akcije koje nisu medijski popraćene, ali su izuzetno važne unutar naše zajednice, a jednako tako se onda priključujemo i akcijama drugih i većih klubova. I jučer ste otkrili ploču, kome je posvećena? Ploča je posvećena doktoru znanosti Jadranku Crniću. On dakako ima svoje mjesto u povijesti Hrvatske i trebalo bi poprilično vremena da se ukratko opišu njegove izuzetne aktivnosti. Ono jedino što bi ja rekla je to da smo bili sretni što smo imali prilike učiti od takvog erudita sa izuzetno visokim moralom i etikom. Za rotarijance on važan bio je rotarijanac. On je bio rotarijanac, on je bio član Zagreba, Rotary kluba Zagreb, no međutim na njegovu inicijativu njegova kćerka koja je bila član RC Sesvete pokrenula je osnivanje rotarijanstva u Dugom Selu. Tako da smo onda upriličili otkrivanje ploče
na pročelju obiteljske kuće u kojoj je on veći dio života radio. Evo ga, gospodine Pristotnik, vidimo da ima ovdje i žena i muškaraca. Nisu svi klubovi miješani, neki jesu, neki nisu. Kakav je vaš klub Zagreb Centar? Mi smo kao Zagreb Centar osnovani 2000. kao prvi, kao treći u Zagrebu, 12. u Hrvatskoj i kao prvi mješoviti klub. Prvi mješoviti klub? Prvi mješoviti klub 2000. I jer do onda su bili samo muški klubovi. Dakle, u našem klubu je nekih 35% je žena i to stalno kandidatkinje dolaze nove. Raste. Kako se uopće postaje? Koliko ima žena, gospođo, onda u Dugom selu? E, Dugo selo vidite da ima predsjednicu, makar je i RC Zagreb imao predsjednicu. Mi smo odnos negdje 50-50. Znači, Dugo selo je puno bolje nego cijela Hrvatska, što se tiče Rotarijanca. Pa ne bi rekla da je puno bolje, nego smo mi kasnije osnovani, pa su onda već normativi bili nešto blaži i mijenjali su se stavovi po pitanju mješovitosti kluba. Ne znam jesu li mješoviti ili nisu, je li članica ili nije Rotary kluba, ali vesela i vedra uvijek jest, sa lijepom frizuricom, naša Ivana u Rijeci koja će predstaviti Rotary klub 1.